nestabilna situacija. Jesi? Merita, kako si mi? On je preko sutra i Seul. Jo res je to malo inicijative. Ja. Every country of really true with the Ohrid Framework Agreement and pursue good neighborly relations through the best precedent. I'm wrong. No. I'd like to thank Prime Minister. Testirale нашата култура на Kako ste vidjeli? Dobro, odlično, ovo baš lijepo. Ajde, izvolite. Da. Ali, kako vidim, i vama to nema logike. Kratko najave, ali bilo mi je Uvijek sam januara.